sutra veliki, mali i oni najmanji. Pa lijepo vas je ponovno vidjeti u ovako velikom broju. I nadam se da ste spremni za naše ovotjedne talente, super simpatične malce sveznalce i beskrajno talentirane zvijezdice. Ali prije same priče idemo mi malo zašareniti naš svijet s crtežem tjedna kojeg nam je poslala Tihana Kerez. Nakon šarenog crteža, vrijeme je za našu prvu ovotjednu priču. Gradski stadion u Vinkovcima bio je domaćin sportskih igara mladih. Na sportsko-edukativnom danu djeca su imala priliku natjecati se u graničaru i atletici, a najbolje ekipe i najbrži trkači izborili su plasman na državnu završnicu, koja će se održati krajem srpnja u Rijeci. Evo kako im je bila. Na stadionu HNK Cibalija u jutarnjim satima dočekalo nas je dječje veselje i osmjesi od uha do uha. Olimpijski plamen upalio je Domagoj Begonja, član Vinkovačkih roda i europski prvak u jiu-jitsu i time službeno otvorio igre. Europski prvak ovom je prilikom svojim malim sugrađanima uputio i poruku, prigodno ističući važnost bavljenja bilo kakvom sportskom aktivnošću tijekom odrastanja. Pa ne moraju se konkretno baviti jiu-jitsom ko što se ja bavim, nek se bave bilo kojim sportom, samo da rade nešto. Jesi nastupao tako na sportskim igrama mlađi? Pa jesam kao mlađi, mislim skoro svake godine u osnovnoj. Da sport vole, a u ovakvim natjecanjima uživaju, potvrdili su i naši mali sugovornici. Sretan sam zato što ovdje dolazi puno škola i zato što je ovo sport. U kojem sportu sam natjecan? U graničaru, ja mislim. Ne, ovo mi prvi put. Šta misliš? Nemam pojma. Prvi put sam išao i kod druge škole na natjecanje. Učenici su svoje vještine pokazali u graničaru i atletici. Danas sportskim igre mladih, jel ti ovo prvi put ili si već bila na sportskim igre mladih? Da. I šta, jel trčiš danas ili igraš graničar? Ja trčim. Dobro, i šta očekuješ, pobjedu? Pa očekujem najbolje što znam. Inače, plazma sportske igre mladih najveća su sportsko-amaterska manifestacija u Europi, a ove godine samo u Hrvatskoj okupit će više od 110.000 djece i mladih. Plazma sportske igre mladih održavaju se već 28 godina za redom. Jako puno djece je prošlo kroz igre, ali evo nas tradicionalno u Vinkovcima na vašem prekrasnom stadionu. Svake godine smo tu, svake godine nam je zaista lijepo jer se osjeća to neko zajedništvo, jako lijepa atmosfera. Djeca se druže, trude se, vježbaju kako bi što bolje predstavili grad Vinkovce, ali i županiju na državnoj završnici u Rijeci. U Vinkovcima se sportske igre mladih održavaju 19. godinu zaredom pod vodstvom Marija Kokaja i na ovogodišnjem izdanju zadovoljan odazivom djece i samom organizacijom natjecanja. Ovo je meni 19. godina u sportskim igrama mladim. Ovo je nešto što puni srce, što je meni nešto prelijepo i uvijek se trudim da od ovoga napravimo veliki spektakl. Plazma sportske igre mladih svakako uz bavljanje sportom promiču i mnoge druge društvene vrline, što su istaknuli i predstavnici grada Vinkovaca, koji je uz plazma sportske igre mladih suorganizator Dana sporta. Na ovaj način se promiče sport, promiče se zdravi život, ali isto tako je bitno da se promiče i fair play igra i tolerancija. Grad, naravno da nastojimo osigurati uvjete za bavljanje sportom kroz obnovu objekata u kojima se održavaju sportski treninzi. A trenirat će pojačano do srpnja zasigurno i pobjednici današnjeg dana sporta. Plasman na državnu završnicu, koja se u 7. mjesecu održava u Rijeci, u graničaru su ostvarili školarci osnovne škole Bartola Kašića,
okupljeni u ekipu Dilj, te školarci osnovne škole Ivana Mažuranića. Dok će u trčanju na 60 metara našu županiju predstavljati Ante Krstić iz osnovne škole Ivana Mažuranića, Emanuel Očevčić iz osnovne škole Nikole Tesle, te Marta Matkovski i Luna Ratkić, učenice osnovne škole Ivana Gorana Kovačića. Vinkovačka televizija ugostila je neobične posjetitelje. Grupu učenika iz osnovne škole August Cesarec Ivankovo. Djeca su stigla s radošću i uzbuđenjem koje se moglo osjetiti u zraku čim su kročila na televizijsko tlo. Evo koliko znaju o našoj televiziji. Posjet je započeo srdačnim dočekom od strane zaposlenika Vinkovačke televizije. Djeca su se okupila u predvorju gdje im je kratko predstavljen program posjeta i zanimljive aktivnosti koje ih čekaju. Nakon kratkog upoznavanja s radom televizije, djeca su ušla u mjesto gdje novinari stvaraju, odnosno pišu emisije, reportaže i priloge. Osnovnoškolci su naučili da svaka emisija počinje ovdje, u redakciji. Ovo je vrlo važan dio televizijskog posla, jer bez kvalitetno napisanih redaka nema ni dobrog programa. Kada smo natipkali prilog, sada to printamo. Nakon posjeta redakciji uslijedio je obilazak manje prostorije. Mjesto je to koje se u novinarskom žargonu naziva ofaona i gdje se snimaju glasovni zapisi koje će kasnije biti dodani u video priloge. Jedan po jedan, djeca su imala priliku stati pred mikrofon i pročitati kratki tekst. Neki su to činili s malo treme, dok su drugi s oduševljenjem preuzimali ulogu novinara. Matija živi glazbu svaki dan i sam stvara svoju priču. Sljedeća stanica bila je režija, srce svake televizije. Osnovnoškolci su sa zanimanjem pratili objašnjenja o tome kako funkcionira snimanje i emitiranje programa. Čim su ušli u prostoriju, njihov pogled privukli su brojni ekrani, konzole i svjetleći gumbi. Je li se više sviđa režija ili montaža? Uslijedio je i najzabavniji trenutak, upoznavanje sa studijem i plesimetrom. U početku malo sramežljivi, brzo su se opustili kada su shvatili da imaju priliku biti mini voditelji. Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić uručio je... Vrhunac posjeta bio je kada su djeca mogla sudjelovati u kratkoj improviziranoj emisiji. Snimanje je prošlo u veselom tonu, a djeca su se zabavljala glumeći ozbiljne televizijske profesionalce. A s nama je gošća i... A što sam ja? Da znam u priči. I ona je šumarica. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Kako se osjećate? Moraš onda meni mikrofon. Aha. Ja svaki put kada sam u šumi odlično se osjećam, zato sam odabrala to zanimanje da bi bila što bliže prirodi i životinjama. Koja vam je životinja najdraža? Pa sve su mi jednako drage, ali nekako najviše volim ptičice koje svako jutro me bude i onako rade nekakvu prekrasnu melodiju kako bi crkutale. Evo ga, zadnje pitanje. Koliko godina radite tu? Već 43 godine sam u ovoj šumi i nadam se da ću u ovoj šumi doživjeti i mirovinu. U redu. Nešto što nam je užasno bitno što ćemo sada primijeniti je to da prije svakog razgovora kad smo sa nekakvim sugovornikom, odnosno sa nekakvim čovjekom preko puta nas, uvijek slijedi pitanje, a pitanje prvo uvijek glasi isto, a to je, jel zna neko? Ime i prezime. Ena Škof. Doris Rajić. Sara Mikulčić. Josip Medved. Iz koje ste mi škole? Auguste Sares. Iz kojeg grada, mjesta? Ivankovo. Odlično. Ok, idemo ovako za početak. Kako vam je ovdje na Vinkovačkoj televiziji? Jako lijepo i zanimljivo. Što ti je bilo najzanimljivije od svih ovih sektora što smo prošli? Gledati kako u režiju rade. Znači tebi je režija. Koji tebi je dio nekako bio najzanimljiviji? Onaj sa puno gumbića i sa upravljanjem kamerama.
Režija isto? Da. Tebi? Meni isto režija. Režija? I meni. Režija znači vas je osvojila. Da. Ok, nije znači studio? Ne. Ne. A ne, a super je isto, da. Dajte mi recite, evo ga, sada ste vidjeli i različita zanimanja, od montažera, novinara. Koje vam se čini zanimanje da je snimatelja? Koje vam se čini da je zanimanje najlakše? Da. Biti vamo i pričati, voditi emisiju. Najlakše? Da. Uh-huh. Isto. Pa ništa nije lagano. Uh-huh. Da, nije baš lagano ništa. Bojao bi se. Bojao bi se? Da. Čega? Pa neko da ne pogrešim nešto. Što ti je najstrašnije? Pa sad da pogledam da čitam za svijesti i da pogrešim. Uh-huh. Dobre. Dajte mi recite, evo ga, što smo naučili danas sve? Da ovo nije baš lagan posao. Da treba puno truda uložiti da bi radili ovaj posao. Treba biti uporan. I da... Ja, znate što je ofaona? Ne. Zaboravili smo već, okej. Okay. Znate li što je montaža? Da. Što se tamo radi? Tamo se montiraju neki videi ili, ili slike. Uh-huh. A što se radi u studiju? Popravlja se što ne valja u... ili se snima nešto. Emisija neka. I što je bubica? Bubica je mikrofon. Mali. Da. Koji se stavlja? Koji se to stavlja? Na odjeću. Je li bi neko od vas radio na televiziji? Da. U kojem dijelu? Pa možda ko voditelj. Ko voditelj, ok. Isto u studiju. U studiju, ko voditeljica? Da. Ma bravo. Odlazeći s televizije, djeca su živahno prepričavala svoje dojmove. Kako vam je ovdje na Vinkovačkoj televiziji? Jako lijepo i zanimljivo. Što ti je bilo najzanimljivije od svih ovih sektora što smo prošli? Gledati kako u režiju rade. Vinkovačka televizija s osmijehom na licima zaposlenika zatvorila je svoje vrata za ovaj dan. Ali otvorila je vrata mašte i budućnosti ovim mladim posjetiteljima. Možda će se jednog dana netko od njih vratiti, ovaj put ne kao posjetitelj, već kao kolega. U Otoku je završio još jedan sadržajan dan u sklopu kulturne manifestacije 32. Otočko proljeće. Dom kulture bio je ispunjen dječjim smijehom, plesom i pjesmom jer je održano dječje Otočko proljeće. Ovaj događaj okupio je najveći broj sudionika do sada, njih čak 180. Ne znamo tko se kome dopada, neka to ostane mala tajna sudionika Otočkog proljeća, ali znamo jedno, ovogodišnje Otočko proljeće ponovno je oduševilo sve, i one najmlađe i one nešto veće. Biće igre, pjesme, plesa, bit će tu svega, mislim da će biti vrlo zanimljivo, puno je i roditelja ovdje prisutnih, baka, djedova, jel, koji uživaju u svojoj djeci. I doista je bilo zanimljivo. Vesela manifestacija u Domu kulture okupila je razne sudionike. Dječji vrtić Pupoljak iz Otoka, Kud Josip Lovretić iz Otoka, Osnovnu školu Lipovac iz Lipovca, Osnovnu školu Vladimir Nazor iz Komletinaca, Osnovnu školu Josipa Lovretića iz Otoka, Kud Posavac iz Vrbanje, te udrugu Vinkovački kreativni centar Twist. Danas će nam se iz našeg vrtića predstaviti dvije skupine. Jedni će pjevati pjesmicu Djedi Repa, a drugi će recitirati recitaciju U gostima kod bake naše učiteljice, autorice Anice Valenčik. Pa s obzirom da kao dječja skupina nismo nikada bili i susjedi smo, nama djeci znači svaki nastup jednako. Da li to bilo u Vrbanji ili u Parizu ili u Otoku, sve jedno. Djeca se druže, okupljaju, nama je drago da smo skupili sad već dobar broj djece koja ovaj, žele raditi i sviđa im se ovo i lijepo je to da. Rado idem ja u goste baki, veseo je s njome susret svaki. Kada dojde metne me u krilo, poljubi.
najslađe mi jis igrana tira, pa poidem skoro tanjur celi, s kobasicom krastavac kiseli. Zarad mene peče i kolače, listariće i smakom pogače. U gostima kod bake je tako, ne moš gladan ostati nikako. U kujnici toploj mi sidimo, častimo se, lipo divanimo. Događaj je bio ispunjen i raznovrsnim programom koji je uključivao pjesmu, ples i recitacije, a posebno su se istaknuli najmlađi sudionici koji su svojim izvedbama oduševili prisutne. Čince, lasta, čince, oj ti, čince, lasta, čince, ju, ne padaj mi na livadu, ne padaj mi na livadu, ju, moje otac hitarlovac, moje otac hitarlovac, ju, treba naglasiti da je danas održana i generalna proba svečanog otvorenja 32. otočkog proljeća, koje će se održati u petak u 20 sati. Očekuje se bogat i raznovrstan program, a otok se priprema za još jedno nezaboravno proljeće ispunjeno kulturnim događajima i druženjima. Kod djece nastojimo njegovati osjećaj pripadnosti, osjećaj za tradiciju, osjećaj za zajedništvo,
međusobno druženje i sve ono što djecu čini radosnima, veselima. I eto, na neki način potičemo kod njih upravo tu ljubav prema domovini, prema zavičaju, prema običajima. Pa evo, tu bude svega, spoj i modernog i onog starog i starine, ovisi tko je što pripremio. Otok je ponovno pokazao koliko njeguje i cijeni kulturnu baštinu, a posebice mlade naraštaje koji su budućnost ovog grada. Manifestacija je bila sjajna prilika za sve sudionike da pokažu svoje talente i uživaju u zajedništvu. Nakon priče o glazbi, prisjetimo se još jednom crteža tjedna.
dragi moji, s crtežem tjedna završit ćemo ovo tjednu šarenu epizodu emisije Tko zna, zna. Ali družimo se u isto vrijeme, na istom mjestu, za točno 7 dana. A do tad mi ostanite dobri, zaigrani, veseli, kao i do sada. I ne zaboravite mi crtati i pisati na adresu Trg doktora Franje Tuđmana 2, 32100 Vinkovci za emisiju Tko zna, zna. Ili na našu mail adresu tkoznazna@vktv.gmail.com kada ću vaše crteže pokazati i u sljedećoj emisiji. A do tada, pusi svima i bok!